Uživajmo u večerašnjem koncertu u kantati od Svetoga Bartola, koju autori Vlasta Juretić i Vinko Škaron posvećuju grobničanima koji su to rođenjem ili življenjem na grobnišćini i onima kojima je grobnišćina na bilo koji način u srcu. Na početku izvedbe kantate od Svetoga Bartola čućete pogovor zaslužnih duša, koji predstavlja razgovor od prije 100 godina, poslije blagoslova crkve i prve mise u novoj crkvi, između tada živućih ljudi, svećenika Srećka Blaževića i graditelja Lovre Miculinića, koji su i podigli ovu crkvu. A dvojica izvrsnih kazivača su Stanislav Lukanić i Veljko Franović. Pred vama će se pojaviti i ostali sudionici večerašnje izvedbe, ženski zbor Korezin sa svojim dirigentom Mladenom Žmakom, te solisti Barbara Juretić, Kristina Mavrinac, Izabela Stošić, Silvija Mangotić, Katja Budimčić, Darko Đekić, a s posebnim ponosom i s velikim zadovoljstvom pozivamo i solisticu Radojku Šverko, koja je u ovoj kantati udahnula svoju dušu. Uz programe koje imate uz vas, jednostavno ćete moći pratiti ovu večerašnju izvedbu. Želim vam ugodno slušanje koje će vas prenijeti glazbom u čarobne svijetove u kojima se neprimjetno stapaju prošlost i sadašnjost, jer glazba je ljubav. Dopustite da listine svoje stare prelistam u vrijeme kada ljeto već dobrano svoje korake odbroja i načas barem među vas svratim. Godine 1909. u ovom je našem Cerniku Primorskome svanuo još jedan dobar i lijep dan. Kamen temeljac nove crkve Svetoga Bartola blagoslovljen je 2. kolovoza 1908. Godinu dana kasnije prva se misa služila u novoizgrađenoj crkvi, a još godinu kasnije ovu je crkvu Svetoga Bartola posvetio biskup Rok Vučić. Aleluja! Hvaljen Isus velečasni Srećko Blaževiću! Navijek je hvaljen budi, Lovro. Kojim dobrom? Za pogovor samo, velečasni, za pogovor. Dakle, i ti se, Lovro, danas spominješ onoga lijepoga dana. Da, spominjem, ali i onih manje ljepših se spominjem. I teškoća se mnogih spominjem. No, u dobroj vjeri uspije smo gradnju ovoga velikoga doma za vjernike napokon kraju privesti, Bogu hvala. Da, uspjesmo, teškom mukom, ali uspjesmo. Vrijedni moj Lovro Miculiniću, u pravu si, lagodno uvijek baš i ne bijaš, jer i sukoba bijaše. Velečasni, mnogima dostatna i ona stara kapela bi. No, vlast se, Bogu hvala, pameti ipak prizvala na vrijeme. 6 punih godina blagoslivljaše gospodin dobročinitelje naše i darove što pritjecahu. Aleluja! Da, bjaše pomoći od sviju strana, od njegova veličanstva kralja Franje Josipa i ekscelencije župana Zbajića, do svih naših pobožnih ljudi, kojima ovaj sveti hram utočištem postade. A ponajprije i tebi hvala, dragi Lovro, za veliki trud tvoj i zasluge tvoje. Moja bi malenkost malo mogla, velečasni, da vi tako uporni ne bjaste i da pomoći njegove ne bi. Hvalu dajmo gospodinu Lovro, na zdravlju našemu i duhu svetome. U pravu ste, velečasni, hvala Bogu, što vi i ja za svoje odraditi snage ima dosmo.
U ovu si crkvu ugradio sebe, Lovro. Zapisano je ime tvoje i u onu na krasici, a i u ovome župnome dvoru. To bjaše moj posao, velečasni. Svakom svoje, tako mora biti, nama naše, a njima njihovo. Jest, Lovro, a na ovima je danas hod po novim mukama, ali i ususret radovanjima, o kojima će mnogi svjedočiti u neko buduće blagoslovljeno vrijeme. Dopustite, velečasni, da radovanje početi može. Na istini si, Lovro, jer vrijeme bijaše, a vrijeme i jest, da radovanje živućima prepustimo svim ovim dobrim ljudima, a za sve one koji su gradili crkvu svetoga Bartola u Cerniku, neka zazvoni zvono, ta prva i posljednja glazba ljudska.